nije zabava i država nije dernek. I možda vam s vremena na vrijeme bude zabavno gledati dernek kojem svjedočite posebno zadnjih nekoliko tjedana. Samo moje pitanje, će vas dernek spasti? Hoće li vam to donijeti dobro vama, vašim obiteljima iduće 4 godine? Je li možda s te strane, s ta dva brda, vi čujete kako vam mogu rasti i na konkretan način rasti plaće više nego što su rasle cijene? Je li možda s tog ili s ta dva brda vi možete čuti na koji način oni namjeravaju zaustaviti obitelj da se ne raseljavaju u druge zemlje iz Hrvatske? Ili možete s druge strane samo od njih čuti kako je to eto sve normalno, jer navodno u Briselu nema niti jednog Belgijanca. Tako to govore vladajući, tako se pravdaju. Jel mislite da će vas taj govor spasiti? Jel mislite da će ti govori vama i vašoj obitelji iduće 4 godine donijeti dobro? Nećete čuti s njihove strane ništa osim uvreda između njih samih. Nećete s njihove strane čuti niti jednu konkretnu mjeru od koje ćete vi imati koristi. A to možete čuti od nas. Jedina stranka koja je iznijela sveobuhvatan program, niz konkretnih realnih mjera. Jer jesmo bili i ostaćemo na strani apsolutno svakog građanina u Hrvatskoj. Njihove boje smo branili zadnje 4 godine, njihove boje ćemo braniti iduće 4 godine. Samo s nama mogu biti sigurni da će njihov glas biti prisutan u Hrvatskom saboru preko Mosta i Hrvatskih suverenista. Samo s nama mogu biti sigurni da će netko braniti njihove interese i zalagati se za konkretne mjere i tražiti rješenja za njih i njihove obitelji. Imate vrlo jednostavan izbor. Imate paradu taština, uvreda, i ako će vam to donijeti dobro, onda se lijepo zabavite i zabavljajte se i, kako je rekao gospodin Pavliček, plačite iduće 4 godine. Ili birajte Most, jeste s Mostom sigurni.